Pozdrav svima, moje ime je Biljana i kroz stres sam dobila jako puno natrag svoje energije, tako da danas stvarno znam koje su bitke moje, a koje više nisu. Isto tako da ja pišem tu knjigu života i da sam ja odgovorna kako će se ta knjiga završiti. Jedan od najvećih darova je da kroz moj rad sam i sve te prakse koje smo radile na strasti potaknula isto i žene u svojoj obitelji, posebno moju baku, koja mi danas priča kako je život lijep i kako uživa u životu i koja mi danas skoro svaki dan kaže da me voli, kao i svoju majku koja je isto upisala strast. I sve te žene i muškarci na strasti, to nisu samo prijatelji ili poznanici, to je postala moja obitelj, moje pleme koje me prihvaća baš takvu kakva jesam i kod kojeg se osjećam i podržano i voljeno. Tako da život bez strasti za mene u ovom trenutku jednostavno nezamisliv. Ljubim vas. Ćao, čao.